Ove nedjelje družimo se uz Lidiju Bačić Lile. Kad vidim te još mi zadrti tijelo, još nije gotovo, a tek je počelo. Zabavite se uz Liline prijatelje i nasmijte se do suza. Hrastov panj. Razgovorno. Hrastov panj. Pet, nešto, petko zadnje nešto. Upoznajte Lidiju kakvu još niste vidjeli. Nebesa, što te čujem? Nebesa, što te čujem? Nedjelja, 15 sati, CMC televizija. Na Livor Petko Show.